Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Marku. U ono vrijeme pristupe farizeji k Isusu pa ga upitaše: je li mužu dopušteno otpustiti ženu? On im odgovori: što vam zapovjedi Mojsije? Oni rekoše: Mojsije je dopustio napisati otpusno pismo i otpustiti. A Isus će im: zbog okorjelosti srca vašega napisa vam on tu zapovjed. Od početka stvorenja muško i žensko stvori ih. Stoga će čovjek ostaviti oca i majku da prione uza svoju ženu, i dvoje njih bit će jedno tijelo. Tako više nisu dvoje, nego jedno tijelo. Što dakle Bog združi, čovjek neka ne rastavlja. U kući su ga učenici ponovno o tome ispitivali i reče im: tko otpusti svoju ženu pa se oženi drugom, čini prema prvoj preljubi. I ako žena napusti svoga muža pa se uda za drugoga, čini preljub. Donosili mu dječicu da ih se dotakne, a učenici im branili. Opazivši to, Isus se ozlovolji i reče im: pustite dječicu, neka dolaze k meni, ne priječite im, jer takvih je kraljevstvo Božje. Zaista kažem vam, tko ne primi kraljevstva Božjega kao dijete, ne, unj neće ući. Na to ih zagrli, pa ih blagoslivljaše, polažući na njih ruke. Riječ Gospodnja. Sjesti. Kao što sam rekao u uvodu, iz prve ruke čuli ste što je brak, obitelj, i naravno tu stvarnost riječi ne mogu do kraja obujmiti, ili riječ o životu. A život, kao i ljubav, kao i znanje, spoznanje, uvijek nadilazi ono do čeg mi možemo svojim takozvanim diskurzivnim govorom dokučiti. Ipak, evo, ja ću reći par riječi. I krećemo od onoga što je Isus rekao u Ivanovom evanđelju 15. poglavlje, a kaže ovako: ljubite jedni druge kao što sam ja ljubio vas, jer nitko nema veće ljubavi od ove da život da za svoje prijatelje. Dakle, Isus prije svega želi da imamo život, da imamo sreću, i to da ih imamo u punini, ne na bilo koji način, djelomičan, prolazan. Zatim Isus želi da nadiđemo svoje egoizme. Krešimir je nešto o tome i rekao. Ali Isus nas tu ne ostavlja siročad, nego nam daje svoju snagu i svoga duha, bez kojih zaista mi jesmo siročad i ništa pošteno u smjeru ljubavi ne možemo napraviti. I zbog toga ovaj svijet ne poznaje ljubav, premda će čuti razna imena, nazive ljubav ovdje, ljubav ondje. Često puta je to samo drugi naziv za romantiku ili čak i za egoizam itd. Isus je izabrao neke konkretne i važne trenutke upravo koji se događaju u obitelji. Rođenje, zatim večera u obitelji, zatim vjenčanje, da bi objavio svoga Duha Svetoga. I on je to želio učiniti u vrlo jednostavnim znakovima. Voda u krštenju i sutrašnjem evanđelju Samarijanka Isus govori, krećući od te vode, stvarne vode, fizičke vode, govori o izvoru vode žive. Ivanovo evanđelje je puno tih nesporazuma Isusa i njegovih sugovornika. Jer oni su uvijek na površnoj razini. Već smo to govorili, kruh, voda, pa hoćete i vino itd. A Isus preko tih svakodnevnih, ako ćete obiteljskih stvarnosti, ne samo obiteljskih, svakog našeg života, Isus govori rečem puno dubljem i puno stvarnijem. Kao što i kroz obitelj govori o još nečem puno dubljem i puno stvarnijem. Zatim, Isus koristi znakove kruha i vina u ovoj svetoj misiji, sakramenat Euharistije.
te također neki način kroz ljubav para, bračnog para, zaručničkog, Isus navješta sakrament vjenčanja, za koji vjerojatno svi znate ili većina, da nije svećenik onaj koji daje, nego muž, ženi, žena, mužu, oni si međusobno daju taj sakramenat. Jer njihova ljubav je ono što ih posvećuje. Dobar primjer nadilaženja egoizma imamo uz pomoć Isusovog duha, nalazimo na dan pedesetnice, koji danas mnoge zajednice ovdje proživljavaju, ali govorim ne samo na razini osjećaja. Puno veća je pedesetnica ovaj koji govori krešenje. Gdje ti u svakodnevnici života, koji je Isus 30 godina živio, nekad suhoj i sivoj svakodnevnici, se naučiš u svakom danu prepoznavati na koji način je Duh Boži Isus Krist, kojega taj duh objelodanjuje, prisutan pri svega u tvom životu, životu tvoje obitelji, tvojih ukućana, prijatelja i tako dalje, onih ljudi koje ti srećiš. Dakle, dan pedesetnice dogodila se jedna temeljna promjena koju Krešimir govori o svom životu. Apostoli od ljudi depresivnih kukavica koji su zatvorili u kuće, pobjegli, jer je stvarnost izgledala crna, samo su vidjeli jedan dio stvarnosti, odjednom postaju neustrašivi navjestitelji Božje riječi. I gotovo svi odreda umrli su nasilnom smrću. Naravno da oni to nisu željeli. Na neki način i Božja volja to nije bila za njih. Ali svijet, opet o Krešimir govori, o kojem prebiva grijeh, suprostavio se ljubavi i kao posljedica radikalne ljubavi biva često puta ponekad i radikalna smrt. Ali oni su to s ljubavlju na usnama proživjeli. Na sličan način Isus je želio biti prisutan u braku kršćanskih zaručnika. Pomažući im da svakim danom se više nadiđu svoje teškoće, koje nosi suživot dviju različitih osoba. Postaćete jedno tijelo. Pa kako to? Nije li to kontradikcija? Ljudi zaista kad se vole na početku, posebno u romantičnoj fazi koju neki kažu da traje do 5 godina, ali to je slučaj različito, neki ljudi ne uđu u brak s romantičnom ljubavlju, nego već s malom zrelijom. Uđeš u brak i vidiš da vi ipak niste jedno te isto. Dobro, u bračnoj noći fizički dvoje se nadopunjuju, nadopunjujete se kroz hodanje, vjerojatno nekim svojim karakteristikama, u nečemu ste slični, imate zajednički interes, u nečemu ste različiti, a što možda fali jednom, ima drugi, tako si pomažete, ali opet se radi o dviju različite osobe. Često puta kroz brak to čovjek se više otkriva. I tu je važna vjera upravo u taj sakramen, odnosno u Božju prisutnost. I zašto je braku potreban sakramen? Zašto je potreban Krist? Reći vam jedan primjer. Dvoje njih se skupilo zajedno, ušli su u brak, oboje su bili kršćani. Ona iz obitelji s mnogo djece, 6-7, više se ne sjećam, on sin jedinac. Vole se, uđu u brak i odjednom shvate da on ima jedne navike kao jedinac, ona ima druge. I svađa na svađu. Svađa na svađu. I tako cijela prva godina. I kad smo ih pitali zašto ste vi ostali zajedno, kaže zašto smo vjerovali u sakramenat braka. I kroz tu godinu tih sukoba, oni su i molitvu naravno, ali i rad na sebi, oni su naučili malo po malo raditi neke kompromise. Vidjeti da nije moja stiga koju sam ja od svoje obitelji uzeo, jedina moguća. Nakon te godinu dana, krenulo je sve drugačije, to je takav slučaj. 4 predivne djece, kao i kod vas, mnogo drugih dijela, ne samo u braku, nego i šire. Dakle, zaručnici žive ovu ljubav preko nekih konkretnih stavova koje je spominjao Krešimir. Uzajamno poštovanje, prihvaćanje. Jedan prijatelj mog tate je rekao, ja kad sam zaprosio svoju ženu, na papir sam je stavio sve svoje mane. Rekao sam, evo, ja sam sada to, uzmi ili ostaje. Ako me nećeš takvoga, onda bolje da se odmah različe. A ima predivnu ženu. Rekao bi puno više prihvaćanja nego on. Ali evo, vidite. Zatim dobrota i velikodušnost. Vjernost i kompromis. Razumijevanje, strpljivost i oprost. Pravda i tako dalje. I uvijek s nogama na zemlji. Kako bi se nadišli na nedostaci, egoizmi, koji su dio nas, sviđa nam se ili ne.
Ne postoji osoba, kolika je obitelj važna za svakoga od nas, koja, ako nije razriješila svoje odnose i svoju obitelj, ako nosi još uvijek neke duboke povrede, ako ih nisi razriješio ili barem počeo posvješćivati, svjesno ušao njim, i ako ćeš ući u neku vezu u brak, opet nosiš taj isti obrazac u drugi brak. I ako druga osoba također nosi neke dublje povrede, onda može biti da ste vi navezali samo zato što ti on trenutno dao utjehu zbog onog što ti nosiš osjećaja odbačenosti, čega već, iz tvoje prijašnje obitelji. Jer roditelji su za nas, kad smo bili kao djeca, poput bogova, s malo b. Kao što Isus kaže, budite kao djeca, dakle, shvatite da vi u odnosu na Boga, mi ovisimo Bogu potpuno. Tako smo mi potpuno ovisili svojim roditeljima. I htjeli, ne htjeli, bili oni najidealniji roditelji, što ne postoji, i najneidealniji, mi te roditelje nosimo sa sobom. I ja mogu pobjeći od toga, reći, ne, ja više nemam problema s time, samo sam otišao od kuće i više me ne zanima, ali uvijek nosiš i svom postupanju, ko malo dublje te spoznaje, bit će mu jasno, ti još uvijek nosiš odnos sa svojim ocem ili majkom ili jednim ili drugim u svom svakodnevnici. I u svojem odnosu sa svojim djecom ako ih imaš, ili u brakovima, ili u neuspjelim brakovima i tako dalje. I zato je važna obitelj. Bez obitelji mi svi bismo bili ili jesmo duhovni i duševni, kako se to kaže. Ne kaže se invalidi, ali evo, reći invalidima jedan boganje. I zato je današnji svijet takav kakav je. Je li napad na obitelj prevelik? Iako mnogi danas, posebno na zapadu, kažu da je brak zastario, brak je nezamjenjiva škola obiteljskih i društvenih odnosa. Neko kaže da smo sve glavne stvari naučili u vrtiću, ali mi sve glavne stvari života naučili smo u obitelji. Afektivnost, rekao sam, komunikacija, postanak je bila šira obitelj ili mala, jednog brata, nijedan brat, nijedna sestra, više braće. To su neke temelje naši stavovi koje mi kasnije prenosimo u život. Prve tri godine života su ključne, čak i dok su bili u utrobi majke su ključne. Ima ljudi koji su kroz meditaciju i kontemplaciju otkrili da su u utrobi majke, na primjer ili majka doživljavala odbačenost jer njeni roditelji su joj rekli nisi sad spremna za roditi dijete i tako dalje, svoj strah prenijela na dijete. Ima takvih slučajeva. Čovjek otkrije i onda naravno može donijeti Kristu da malo pomalo ga oslobađa od tog podsvjesnog osjećaja u njemu. Dakle, obitelji smo sve važnije naučili. I može obitelj biti zastarjela, ali bez nje nema života. Ne samo u fizičkom smislu. Sve najvažnije kompetencije također naučili smo obitelji. I tu instituciju, pod navodnicima, ne možemo ukidati, nego je treba ozdravljati. Svako od nas može dati svoj dio. Jer jedino u iskrenom braku ispunjava se komplementarna čežnja muškarca i žene jednom prema drugom. Čuli smo u čitanjima, nije dobro da čovjek bude sam. Ili što je rekao Pater Rukavina kad je bila ona tema, vidite imamo postepeno teme kako izgubiti curu i dečka, ako je muško, a žensko, onda će prirodno osjetiti težnju da dođu zajedno. To je Bog stavio čovjeka. Svi mi imamo, prije ili kasnije osjećamo tu težnju, jel tako? Odakle? Zašto baš svi ili velika većina osjećamo težnju prema drugom spolu i obrnuto? Dakle, obitelj, zajednica, međusobnog primanja i davanja ljubavi. I ne čudo, kako je rekao Krešimir, načinimo ženu od rebra. Rebro kao simbol u židovsku blizine srca. I srca stvara, dakle njih u tom stvaranju ona postane žena, a on postaje muž, muškarac. I što više, ta iskrena ljubav muškarca i žene je zapravo slika samoga trojstva. Isus ide do toga da uzdiže tu ljubav i to je taj sakramenat na sliku neizmjernoga Boga koji čitav svemir ne može obujmiti. I kriteriji istinske ljubavi, to znamo, su sebedarije, požrtvovnost, iskrenost, vjernost koja je otvorena životu. I mnoge stvarnosti neće puno nabrajati, današnjeg svijeta protive se ljubavi, bludnost, preljub, prostitucija, pornografija, silovanje, obiteljsko nasilje, incest, pedofilija, rastava, homoseksualni brakovi itd. koji žele uništiti brak i obitelj. Zašto? Kako bi mogli manipulirati ljudima? Zašto? Kako bi mogli imati moć i novac? Pojednostavljujem. Ali tome se radi. Možda danas najprominentnija je ona rodna ideologija. Imate ti gej slikovnica po vrtićima danas i u Hrvatskoj, god hoćete, kad vidite malo razumski kako
čovjek koji imalo ima neke jasnoće, jednostavno to ne možeš prihvatiti. Ali malo pomalo to se uvlači u ljude, pa i u nas. Idu malo pomalo. To jednog dana možda i pedofilija bude normalna stvar. Kao što u Nizozemskoj postoji pedofilska stranka. Dakle, u svim tim, uzet ću homoseksualni brak kao primjer, dakle ne govorim o ljudima koji imaju homoseksualne sklonosti koje treba poštivati ako se trude sebe gledati u iskrenosti, a ne vjerovati lažnim ideologijama. Ne postoji komplementarnost, niti fizička, a niti duševna, ni duhovna. Često se radi o traumama, opet iz obitelji, odnosu ili s ocem ili s majkom. Neće ti pomoći drugi odnos istom osobom s pola, premda treba poštivati te osobe. Često puta nisu krive za to. Dakle, jedino brak među muža i žene postoji komplementarnost. Fizička, a onda duševna, naravno, u ljubavi se pokušava u tome rasti. Zato nam treba Krist. Sve drugo su kratkotrajni užici, te razno razne slikovnice, bez obveza iskrene ljubavi, vjernosti i požrtvovnosti. Dakle, gdje nema požrtvovnosti, nema ljubavi. Nema istine. Pa i u našim crkvenim nekim zajednicama. Lijepo je biti u osjećajima lijepim dok traju, ali kad treba u stvarnom životu pokazati, tu se ja pokazujem ima li u mene ljubavi, ima li u mene Boga ili nema. I što najbolje, ovakav oblik užitaka pod navodnicima užici, jer to nisu trajni užici, ostavljaju čovjeka praznog. I čovjek samo žeđa iznova. I moram spomenuti jedan slučaj zločina po meni na zločinima, a to je surogat očinstvo, gdje dijete postaje kao roba. Svima vam je poznat Elton John, samo jedan primjer toga koji ima novaca i platio je svoje dijete jednoj ženi tamo u Kaliforniji, koja je ona zapravo iz Latinske Amerike, siromašna, dakle iskorištava njeno stanje 20.000, ne znam, dolara ili funti. A dijete osjeća od trenutka začeća, nije mu psiha razvijena do druge, treće godine, ali njegov duh, njezin duh, sve osjeća. Ja osjećam posljedice, moja majka je pušila u trudnoći. Rekao sam primjer drugoga dečka, odbačenost osjećaja zbog stavlja njegove majke. Ne mora biti da svi osjećamo jednako, ali i to već postoje medicinski dokazi da već u utrobi majke dijete osjeća. A znam se kad dijete osjeća da je kupljeno, plaćeno, da je uzeto od majke i dano jednu drugu obitelj, pod navodnicima obitelj. Vi nikad nećete čuti šta se događa s tom djecom kasnije. Kao što ćete vrlo rijetko čuti kako djeca iz homoseksualnih brakova, koji nisu baš zadovoljni s time, kako oni govore o tome. Te stvari se jednostavno prešućuju, ili je istina samo polovična. Izvana sve na lijepo, našminkano dobro. A to je zločin na zločinima. Poigrava se s prirodom, a o posljedicama sad ćemo govoriti. Pričam o tome, reći vam jedan drugi primjer, kad sam bio u Minhenu i sreo sam jednog tamo policajca i pričali smo i rekao sam da sam njemu, prije toga sam bio u Berlinu, da je u Berlinu katastrofalna situacija. Droge, to je nevjerojatno koliko u Berlinu ima droge. Dobro, to je četvrti koji sam ja bio, gdje je valjda policija namjerno je pustila, jer negdje mora pustiti da budu neredi, inače će nastati nered u svim drugim dijelovima gdje su bogataši. On je rekao da, a u Amsterdamu, kaže, toliko ima ovisnika mladih o drogi, ali o tome se šuti, da onda su donijeli zakone kojima slobodno puši travu i tako dalje. A oni znaju, policija zna podatke. Kaže, nevjerojatno kako oni imaju problema s ovisnošću o drogi mladih ljudi. Ali o tome opet nećete čuti. Barem ne često. Možda prije, zašto se skrivaju takve priče? Dakle, završavam i zaključujem. S brakom i obitelji muškarca i žene pada ili raste čitavo društvo. Pada ili raste pojedinac, svi mi, možemo se zapitati, država, čitav svijet. I zašto će pobijediti oni koji dođu s istoka? Jer imaju koliko toliko zdrave obitelji. I društvo se treba brinuti za obitelji, posebno za siromašne i one nesređene obitelji. U suprotnom, događa se smrt društva u kojem nezreli roditelji ne odgajaju svoju djecu, dok roditelji, djeca ne poštuju roditelje i ne brinu se za njih kad ovi onemoćaju. Dakle, svako od nas pozvanje, mi smo pokušali ovom misom i pokušat ćemo i dalje dati neki tome doprinos, učiniti sve da obitelj dobije ono mjesto koje mu pripada u našem životu, životu našeg grada i društva, a to je mjesto broj 1. Jer bez obitelji nema i nas. Amen.